Hvala. Ja ću još jednom samo podsjetiti, obzirom da je Andrej Plenković u izmjene kaznenog zakona stavio i izmjene koje se tiču borbe protiv nasilja nad ženama. Podsjetiti ću još jednom na koji način se Andrej Plenković u ovih 8 godina, koliko je premijer, borio protiv nasilja nad ženama. Dakle, ističem da je Istanbulska konvencija ratificirana davne 2018. godine, da gotovo 6 godina nije implementirano ništa. Na to dolazi porazno izvješće Grevija, to je tijelo koje nadzire implementaciju, daju im više od 60 preporuka i tek onda, dakle, da bi se pokazao pred Europom i da bi se pokazao 5 minuta pred izbore, Andrej Plenković ide u izmjene zakona koje bi trebale osigurati bolju i uspješniju implementaciju Istanbulske. Dakle, on mijenja zakon obiteljski i mijenja skup kaznenih zakona. Obiteljski zakon izmijenio je na način da nije prihvatio niti jednu jedinu sugestiju u javnom savjetovanju koje su dale ženske udruge. Čovjek bi pomislio da ako je konačno skužio da se treba boriti protiv nasilja nad ženama, da će onda čuti što mu imaju za reći ženske udruge koje to isto rade desetljećima. Nije. Dakle, obiteljski zakon je izmijenio tako da su i dalje širom otvorena vrata tome da se žene sekundarno viktimiziraju, da ih se prisiljava na zajednička skrbništva, da ih se prisiljava na suradnju sa nasilnicima, da im se prijeti da će im se oduzeti dijete ako na to nisu spremne itd. Dakle, tu nije napravio ništa. I onda ide mijenjati kazneni zakon na to, na način da u njega konačno unosi strože kazne za femicid i strože kazne za rodno uvjetovano nasilje. No isto tako, prije nego što mu se čestita na tome, važno je reći da te izmjene bez one prijašnjih koraka ne znače ništa. Jer kako ćete kazniti jače rodno uvjetovano nasilje ako u sustavu nemate one koji bi ga trebali prepoznati? Ako nama sustav socijalne skrbi redovito prepoznaje ženu i muškarca kao ljude u konfliktu nakon što nju izdeveta i ako to isto tako radi i sud, kako ćemo onda imati koristi od toga da se rodno uvjetovano nasilje jače kažnjava? Dakle, nisu napravljeni nužni koraci za implementaciju Istanbulske. Ovo je i mimo ovoga da to stavlja skupa sa svojim člankom 307 u potpunosti nedovoljno, a dodatna je stvar da članak 307 itekako može, osim zviždačima koje smo sad tu naveli, naškoditi žrtvama, ženama žrtvama nasilja, jer primjerice, kad je bio slučaj u Osijeku, gdje i danas nije jasno kako je moguće da je policija prvo govorila da se radi o suicidu, pa da se radi o nehaju itd., a zapravo svi znamo radi se o femicidu, oni koji, recimo, roditelji od žrtve, ako progovore, mogu po ovom zakonu koji će biti izglasan i po članku 307 završiti u zatvoru. Mi smo pitali Malenicu kroz repliku to, on na to nije imao odgovor. Dakle, uz ovo što ovo apsolutno nije dovoljno, dodatne izmjene, članak 307, idu na štetu žrtvama nasilja. Evo, tako se Andrej Plenković bori protiv nasilja nad ženama.